Dobro jutro, ekipa. Evo ja ću reći, dok uvijek imamo sarme, dobro je. Evo, iako ovdje za sjever Hrvatske je specifično da uvijek postoji velika vjerojatnost Bijelog Božića, nažalost ove godine to od toga ništa, no nemojmo se žalostiti jer tu je bogat adventski program koji se u našim gradovima održava. Tako napomenimo da će sutra u Varaždinu biti otvorena kuća Djeda Mraza, veselje za mlade i stare. Ako želite vidjeti nešto posebno i drugačije, posjetite Varaždinski muzej Anđela, izložbu oltareka Željka Prsteca. U oltarekima se skrivaju bucmasti anđelčići, kao i u cijelom gradu Varaždinu. U Čakovcu je također mnogo događanja. Večeras u crkvi Svetog Antona Padovanskog koncert će održati učenici srednjih škola. A mi vas u našoj sljedećoj reportaži vodimo u Klenovnik, točnije zaselak Plemenšćino. Žive tu ljudi plemenita roda i vještih ruku poput Stanka Bunića. Izrađuje betleheme. Što je to točno, pogledajte u priči Martina Lukavečkog. Na plećima 80-ljeća, u duši mladost. To je priča Stanka Bunića. Betlehem je u Plemenšćini, pod božićnim drvcem, stoljetni su običaj. Gospodin Stanko izrađuje ih gotovo 50 godina. Šareni su, razigrani, poput njegove duše. Cijelo selo, koliko god kuća bila, svigda bi Betlehem, takmičili su se koji bi bolji i ljepši Betlehem imali. I još jedino kao sam ja, koje to djelom, a inače nema više nikad, to je zajedno. Vitalan 80-godišnjak prisjeća se dječački Božića, mladosti. Onda je se išlo od hiža do hiža čestitat i odsviravat novogodišnje praznike i to. Onda su muzikanti dolazili pred kuću kad su to svirali, onda se ljudi pozivali unutra. Onda su taj Betlehem ocenivali. I ples je bio, veselje, strašno veliko bilo veselje za taj Božić. Nažalost, vremena su se promijenila. Običaj je zatrli. No gospodin Stanko ne odustaje. Četiri sam dao Zagreb etnografski muzej. Iz jedni su išli Francusku na izložbu. Odnak sam dobio pohvalnicu. I mislim da su bili u Kanade. U izradi Betlehema mnogo je posla, ali veseli. Rezuckanje, bojenje. Najbolje je lipovo drvo, žilovo, a mekano za obradu. S ptičekima je najveća igrarija, kaže. U Betlehemu iz Plemenšćine puni su simbolike. Ptiček mora biti, on navješćuje slavje, veselje kući. Gdje nema ptičeka, nema niti veselja kući. Jer ptiček prvi, onda je veselje, on popijeva jutrene rane, zoru i pod večer. Onda veseli. Onda tako je bila obitelj onda. Za radnog je vijeka bio rudar, obavljao bravarske poslove. Bio je na 7 operacija, 36 puta na zračenju. I 80 godina se zadožive, to i malo ima koji se mora s tim pohvaliti. Ali samo mislim da to sve od ljubavi prema Bogu i Isusu i Mariji. Čestitari, mužikaši, betleheme i u plemenitaškoj Plemenšćini zagubljeni u vremenu. Nestalo je sjetnih priča, pravi božićni ugođaja. A kak bi lijepo bilo da ptičeki počnu opet popevati. Nade ima. Možda priču nastavi unuk Josip. Eto, nadamo se da će mlađi naraštaj nastaviti tradiciju u klenovničkom kraju. Hvala na pažnji i sretni blagdani sa sjevera uz kobasice i meso stidlice.